Revija Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece je godišnja manifestacija koja okuplja osnovnoškolce i njihove mentore koji su tokom protekle školske godine radili jako marljivo na svojim filmskim uradcima. Revija se svake godine održava u drugoj sredini. Na taj način zapravo nastojimo živjeti nove sredine po pitanju filmske pismenosti, prvenstveno ispred Hrvatskog filmskog saveza koji je organizator same revije. Ono što se zaista trudimo svake godine je okupiti čim veći broj osnovnoškolaca i njihovih mentora i to jedno prekrasno slavlje filmske umjetnosti upravo za osnovnoškolce je izniman poticaj ne samo onima koji su stvarali filmove tokom godine, već i za one koji te filmove dođu gledati organizirano sa svojim školama. Svake godine revija završava zapravo svečanom dodjelom nagrada. To je jedan ključan trenutak jer se vidi ko su oni koji su pobjednici, međutim, s obzirom na broj prijavljenih filmova, nekako naše stajalište je da zaista svi oni koji su uspjeli kroz školsku godinu završiti svoje filmove i ući u samu konkurenciju revije su pobjednici. O nagradama odlučuju stručni žiri i one djece. Veoma često se zna dogoditi da im se odluke i razlikuju. Moraš osjetiti da je tema promišljena, da je u biti uložen trud u samu izradu i da je lijepo postavljena cijela priča. Znači, moj fokus je bio na priči i način na koji je ona predstavljena. Nije uvijek nužno da film bude tehnički najbolji, već je zaista bitna i ono što se iznimno cijeni je priča kao i struktura i poznavanje filmskog jezika. Treba podržati nastavnike koji i dalje održavaju filmske skupine, filmske sekcije u školama. Mislim da je to jedan od najvećih dragulja u stvari filmskog stvaralaštva u Hrvatskoj, a i generalno kad gledamo kulture. A sva djeca i mladi trebaju prijavljivati svoje filmove na reviju, biti što je više moguće i to ponavljati onako stalno dok god su u sekcijama, zato što će steći iskustvo zajedničkog gledanja filmova, iskustvo komentiranja drugih i moći će steći ne samo ta filmska iskustva, nego steći nekakva osobna, nekakav osobni razvoj koji će se sigurno dogoditi. Jako se trudimo zapravo napraviti kroz suradnju sa Hrvatskim audiovizualnim centrom, kroz jedan natječaj u kojem financiramo nabavu opreme za nove filmske družine i vjerujem da je to sve rezultat zapravo dugogodišnjeg truda koji ulažemo na tom polju, a što se i vidi zapravo i po broju filmova koje se svake godine prijavljuju.